Dobar dan, dragi učenici i drage učenice. U današnjoj video lekciji analizirat ćemo pjesmu Slavka Mihalića Majstore ugasi svijeću. Pripremite bilježnicu, olovku i čitanku iz hrvatskog jezika. Što mislite, kakva su to ozbiljna vremena? Je li ovo vrijeme u kojem mi danas živimo također ozbiljno? Kako preživjeti u ozbiljnim vremenima? Trebamo li biti poslušni? Trebamo li se prilagoditi i ne razmišljati? Smijemo li u ozbiljnim vremenima podići glas? Razmislite o tome tko uvijek u ozbiljnim i neozbiljnim vremenima podiže svoj glas. Tko progovara o svijetu koji nas okružuje? Jesu li to umjetnici, pjesnici, političari? Tko su ti hrabri pojedinci koji se ne boje preuzeti odgovornost? U današnjoj video lekciji govorit ćemo upravo o takvim ljudima. Ljudima koji su spremni viknuti nešto je trulo u državi Danskoj. Pročitat ću vam pjesmu Slavka Mihalića Majstore ugasi svijeću. Pronađite ju u svojim čitankama i poslušajte. Majstore ugasi svijeću. Majstore, ugasi svijeću. Došla su ozbiljna vremena. Radije noću broj zvijezde, uzdiši za mladošću. Tvoje neposlušne riječi mogle bi pregristi uzice. Sadi u vrtu luk, cijepaj drva, pospremaj tavan. Bolje da nitko ne vidi tvoje oči pune čuđenja. Takav je tvoj zanat. Ništa ne smiješ prešutjeti. Ne uzmogleš li izdržati, jedne noći opet uzmeš pero. Majstore, budi razuman. Ne bavi se proročanstvima. Pokušaj zapisati imena zvijezda. Ozbiljna su vremena. Nikome se ništa ne oprašta. Samo klauni znadu kako se možeš izvući. Plaču kad im se smije i smiju se kad im plač razara lice. Razmislite o tome tko je majstor. Kakav je njegov zanat? Majstor je pjesnik. Vizionar. Netko ko se ne predaje lako pred nedaćama. Netko tko ne zna šutjeti i stoga mora stvarati. No kako je stvarati u ozbiljnim vremenima? Moraš biti pažljiv jer bi mogao pregristi uzice. Odnosno reći nešto neposlušno, nepodobno. A u ozbiljnim vremenima, kako kaže pjesnik, nikome se ništa ne oprašta. Sadržajna struktura pjesme otvara se imperativom lirskog subjekta. Majstore, ugasi svijeću. Svijeća označava umjetničko stvaranje, u ovom slučaju pisanje. Ako majstoru ugasimo svijeću, i njegov će se život ugasiti. Svijeća dakle postaje metafora ugašenog pjesništva. Pogledajmo stihove u kojima se opisuje majstor, odnosno pjesnik. On ima oči pune čuđenja. Njegov je zanat neobičan, jer ništa ne smije prešutjeti. Stihom bolje da nitko ne vidi tvoje oči pune čuđenja, Mihalić parafrazira pjesnika Antuna Branka Šimića i njegov antologijski stih Pjesnici su čuđenje u svijetu. Prisjetite se u kojim ste još pjesmama uočili motiv neshvaćenog pojedinca. Sjetite se Baudelaireove pjesme Albatros, kojemu krila smetaju u hodu zemljom, a pomažu u letu, odnosno pjesničkom stvaranju. Ili možda Cesarićevog Oblaka, koji se vino u nebesa, a ljudi su bili zaokupljeni zemnim stvarima. Lirski subjekt savjetuje majstora kako preživjeti u ozbiljnim vremenima, kao da mu se podsmijehuje kad ga upućuje da se bavi banalnim stvarima. Broj zvijezde, uzdiši za mladošću, sadi luk, cijepaj drva, pospremaj tavan. Mislite li da majstor može poslušati ove savjete? Ne može. Govore nam to i stihovi treće strofe. Ne uzmogneš li izdržati, jedne noći opet uzmeš pero. Majstore, budi razuman, ne bavi se proročanstvima. Glavni motiv više nije ugašena svijeća, već probuđeno pero. Jasno je da pjesnika ništa ne može spriječiti u stvaranju. U posljednjoj strofi, lirski subjekt iznosi ključni savjet za opstanak u ozbiljnim vremenima.
Budi kao klaun, pretvaraj se i tako ćeš se izvući. Ali majstor nije klaun, majstor je ipak uzeo pero i ništa nije prešutio. Ideju pjesme oblikovat ćemo prema načinu čitanja. Razlikujemo unutarnje i vanjsko čitanje. Unutarnje čitanje ostaje unutar same pjesme, a vanjsko čitanje osim pjesme uzima u obzir i biografiju pjesnika ili povijesne okolnosti. Prema unutarnjem čitanju, to je pjesma o umjetniku i umjetničkom stvaranju, o položaju intelektualca u ozbiljnim vremenima. Prema vanjskom čitanju, uzimamo u obzir podatak da je Slavko Mihalić jedan od sastavljača deklaracije o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika iz 1967. Nakon objavljivanja deklaracije, Mihalić i ostali potpisnici proganjani su i ostali su bez posla i u borbi za golu egzistenciju. Pjesmu shvaćamo i kao bilješku toga doba, kao glas pjesnika protiv totalitarnog režima, jer i nakon Hrvatskog proljeća za Mihalića su se nastavila ozbiljna vremena. Slavko Mihalić, hrvatski je pjesnik i akademik. Zbirke pjesama objavljene su mu diljem svijeta na više od 20 jezika. Navodim samo neke. Klopka za uspomene, komorna muzika, baršunasta žena, Pandorina kutija, posljednja večera. Istražite u svojim čitankama i na internetu o životu Slavka Mihalića kako biste još bolje razumjeli kontekst pjesme Majstore ugasi svijeću. Pronađite također tko su ostali potpisnici deklaracije o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika. Kakve je sve nedaće donijelo gušenje hrvatskog proljeća Mihaliću i ostalim hrvatskim književnicima. Za kraj, okušajte se i sami u ulozi majstora. Izaberite zanat koji vam najviše odgovara. Napišite svoj monolog, pjesmu ili pismo prijatelju u ozbiljnim vremenima. Zaronite u svijet poezije. Iako su teška i ozbiljna vremena, poezija je uvijek lijek za dušu. Uzmite u ruke Mihalićevu klopku za uspomene i stvarajte svoja poetska sjećanja.